Stav je čitave oporbe u Hrvatskom saboru da se priča koja je otvorena oko INA mora raspetljati do kraja. I tu ne govorimo samo više o situaciji koja se odnosila na poznatu aferu u kojoj je iz INA nestala milijarda kuna na Škugora, na Deda Daneta i ostale koji su u to bili upetljani, već i brojne druge stvari. Od pitanja zatvaranja rafinerija, privremene obustave koja se odnosi na Rijeku, činjenice da Hrvatska u ovom trenutku ostaje bez proizvodnje derivata, već i na pitanje onog dodatka ugovoru koji se odnosi na upravljačka prava u INI, a koji je sklopljen na temelju jednog koruptivnog dogovora u kojem je sudjelovao predsjednik vlade i predsjednik HDZ-a Ivo Sanader. Hrvatsko pravosuđe je u toj situaciji utvrdilo da se radi o kaznenom djelu, odluka je pravomoćna. Ako se radi o kaznenom djelu, onda je potpuno jasno da je takav dodatak ugovoru protivan prisilnim propisima koji su na snazi u hrvatskom društvu. A ako je protivan prisilnim propisima, onda je po definiciji zakona o obveznim odnosima takav ugovor ništetan. A kad je ugovor ništetan, onda se taj ugovor može pobijati pred hrvatskim sudom. O tome je nedavno više puta govorio predsjednik Vrhovnog suda. Ono što mi želimo je da Hrvatska zauzme jasan stav kako će se prema tome postaviti. Jučer smo čuli da je Plenković počeo govoriti o nekakvim konzultacijama sa pravnim fakultetima, sa pravnim stručnjacima. Ma ne treba tu nikakva konzultacija, na trećoj godini faksa smo učili i on i ja građansko pravo. Morali smo polagati i znati u kojim situacijama je nešto ništetno i u kojim situacijama se za to može, odnosno mora, pokrenuti postupak pred sudom. S obzirom da HDZ zabija glavu u pjesak, odugovlači s odgovorom na ovo pitanje i izbjegava odgovornost, dogovorili smo se da ćemo zatražiti sazivanje tematske sjednice Odbora za pravosuđe. Na tu tematsku sjednicu želimo pozvati predsjednika Vrhovnog suda, glavnu državnu odvjetnicu i ministra pravosuđa, kako bi otvoreno i meritorno razgovarali o tome koje su opcije, rokovi i način na koji Hrvatska može pred hrvatskim sudom zaštititi svoj položaj, osigurati ostvarivanje svojih prava i osigurati da se barem dio onoga što je na temelju koruptivnog dogovora kojeg je postigao Sanader sa MOL-om nešto vrati ovoj državi i njenim građanima. Procedura je takva da odluku o sazivanju tematske sjednice ne može donijeti predsjednik odbora, kolega Jakšić, već se o tome mora raspravljati i odluku mogu donijeti samo, isključivo i jedino većina članova tog odbora. Zbog toga će sljedeći tjedan biti sazvana sjednica Odbora za pravosuđe gdje će se dogovoriti sazivanje te tematske sjednice. Mi ćemo kao oporba to predložiti vladajućima, a na HDZ-u je da donese odluku želi li ili ne želi takvu tematsku sjednicu, odnosno želi li ili ne želi braniti interese Republike Hrvatske. Što ako HDZ-ova većina u odboru ne podrži ovaj prijedlog? Ako HDZ-ova većina u odboru ne podrži ovaj prijedlog, onda je potpuno jasno da HDZ ne želi štititi interese Republike Hrvatske i da se potpuno stavio u slugansku ulogu prema Mađarima, prema MOL-u i prema stranom kapitalu. Dakle, mi imamo priliku poduzeti radnje koje bi u ovom trenutku mogle zaštititi interese naše domovine, naših ljudi, naše sigurnosti, energetske, gospodarske, u svakom obliku. Ponovit ću, rafinerija u Sisku zatvorena. Prvo su govorili da je to strateški interes, govorili su da oni koji dopuste zatvaranje rafinerije u Sisku su veleizdajnici. Zatvorili su je. Sada, u jeku energetske krize, zbog možebitne modernizacije, a što će s time biti tek treba vidjeti, prestaje sa radom i riječka rafinerija. Mi u ovom trenutku ne proizvodimo naftne derivate na području Republike Hrvatske, već ovisimo jedino i isključivo o uvozu. Taj uvoz prije svega dolazi od rafinerija sa područja Mađarske i Slovačke. Jučer smo mogli čitati, a povezano je sa ovim nesretnim događajima u Poljskoj, da postoji mogućnost ograničenja, odnosno problema u opskrbi za Mađarsku. Šta to onda znači za rafinerije koje na području Mađarske i Slovačke proizvode derivate? To je pitanje na koje ja u ovom trenutku ne mogu odgovoriti.
ali svakako da rizik za Hrvatsku, za njenu sigurnost opskrbom postoji. A ako dođe do nestašice goriva, to se onda odražava na funkcioniranje cijelog društva. A zašto mi sada o tome moramo pričati? Zato što je HDZ prvo dozvolio zatvaranje rafinerije u Sisku, a onda u jeku energetske krize i privremeni prestanak rada rafinerije u Rijeci. To je neodgovorno, to je neozbiljno i to može imati izuzetno štetne posljedice za sve nas koji živimo u ovoj zemlji. Ali operativno, ako oni na tome pristanu, ima li oporba još neki preplan? Apsolutno. Ne postoji mogućnost da skupite... Apsolutno, postoji nekoliko načina kojima ćemo osigurati da se rasprava o ovome provede u Hrvatskom saboru. Jedan od načina je ono o čemu su govorile kolege iz Mosta, da se Hrvatskom saboru uputi prijedlog gdje ćemo na plenarnoj sjednici raspravljati o ovoj temi. Osobno mislim da je puno bolje to provesti kroz odbor, kroz tematsku sjednicu odbora, gdje bi imali prilike saslušati i predsjednika Vrhovnog suda koji je o tome vrlo ozbiljno govorio, nek pojasni, nek čitava javnost čuje na temelju čega bazira svoj stav, ali isto tako bi tamo mogli čuti i glavnu državnu odvjetnicu. Jer upravo Državno odvjetništvo Republike Hrvatske po Ustavu i zakonu zastupa Republiku Hrvatsku u ovakvim postupcima pred hrvatskim sudovima. Dakle, imamo prilike čuti onoga koji je vrlo jasno dao pravno mišljenje o tome što Hrvatska može napraviti i čuti one koji bi to trebali pokrenuti pred sudom. Dakle, daleko bolje bi bilo da to provedemo na odboru. Međutim, ako HDZ to odbije, a nekako mi se čini da neće, jer je pritisak koji na njih vršimo prevelik, i ne bježimo te riječi, pritisak, jer ovdje ih moramo pritiskati, jer oni sami po sebi neće poduzeti ništa što bi išlo u korist građana ove zemlje, ali ako ne ide preko odbora, ide preko plenarne sjednice. U krajnjoj liniji imamo mi izvješće glavne državne odvjetnice koje je u dnevnom redu Hrvatskog sabora, pa i o tome možemo raspravljati, pa i tu možemo predlagati konkretne zaključke koji se vežu uz njega i tražiti od državnog odvjetništva i od Vlade Republike Hrvatske da naprave nešto što je jednostavno. A to je pokrenu postupak koji može zaštititi interes Republike Hrvatske. Pogotovo što opet slušamo o tome da je MOL spreman, odnosno da se sprema pokrenuti novi arbitražni postupak protiv Hrvatske. Mislim da je došlo vrijeme da se ova stvar riješi u okviru pravnog poretka Republike Hrvatske i Europske unije koji reguliraju ništetnost pravnih poslova. Opet malo bježim u te pravne, fiškalske termine, ali moram, jer ovdje treba biti potpuno jasno što je na snazi. Dakle, imamo ugovor koji je sklopljen na temelju i zahvaljujući tome što je netko dao MOL, a drugi primio mito predsjednik HDZ-a i Vlade Republike Hrvatske Ivo Sanader. Da nije bilo mita, da nije bilo koruptivnih radnji, ovog ugovora ne bi bilo i ova nakaradna situacija gdje imamo upravu i nadzorni odbor koji ne znaju ama baš ništa o tome kako posluje INA, što smo od njih mogli slušati i nemaju utjecaj na njeno funkcioniranje, već to radi druga ili treća garnitura koja onda to koristi za bogaćenje sebe i sa sobom povezanih ljudi, tome mora doći kraj. Sada imamo priliku to poduzeti, sada imamo priliku to pokrenuti, sada imamo priliku nešto napraviti. I sada ćemo vidjeti tko je u hrvatskoj politici odgovoran, tko brani interese Republike Hrvatske, a tko bježi od odgovornosti.